Zadnji put smo proučavali iz Biblije o najvećoj slabosti pretpotopnih ljudi i o njihovom nepovjerenju u Božju riječ. Zatim smo govorili o njihovom bezobzirnom ponašanju prema božanskoj prisutnosti, božanskoj objavi u ono vrijeme kada su oni živjeli u svijetu kroz Eden. Pretpotopni ljudi su jako daleko otišli od Boga. Oni su se tako udaljili od Boga da im je prijetilo uništenje potopom. I Bog je sve činio koliko je do njega stajalo da ih upozori. Govorio im je o posljedicama bezbožnog života ako se ne pokaju i ne prestanu činiti zlo. I evo mi ćemo na samom početku pročitati taj tekst koji je u stvari izvještaj o potopu, a mi ga nalazimo opet na samom početku Svetoga pisma i čitamo to u 6. poglavlju, znači stranica broj 4, nije teško naći. I čitamo od 11. do 18. stiha. Ovo je veoma interesantno poglavlje, cijelo poglavlje, ako imate vremena to možete doma pročitati. Cijelo poglavlje govori o potopu. Kaže ovako, u očima Božjim zemlja se bila iskvarila, nepravdom se napunila. I kad je Bog vidio kako se zemlja iskvarila, da svako se biće na zemlji izopačilo, reče Bog Noji. Odlučio sam da bude kraj svim bićima jer se zemlja napunila opačinom. I evo, uništit ću ih zajedno sa zemljom. Napravi sebi korablju od smolastoga drveta, korablju načini s prijekletkama i obloži je iznutra i s polja paklinom. A pravit ćeš i ovako, neka korablja bude 300 lakata u duljinu, 50 u širinu, a 30 lakata u visinu. Na korablji načini otvor za svjetlo, završi ga 1 lakat od vrha. Vrata na korablji načini sa strane, neka ima donji, srednji i gornji kat. Ja ću evo pustiti potop. Vode na zemlju, da izgine svako biće pod nebom, sve u čemu ima dah života. Sve na zemlji mora poginuti, a s tobom ću učiniti savez. Ti ćeš ući u korablju. Ti i s tobom, tvoji sinovi, tvoja žena i žene tvojih sinova. I evo čitamo dalje 8. i 9. stih i 3. tog istog poglavlja. Tom istom poglavlju, znači 8., 9. i 3. stih. Ali je Noa našao milost u očima Jahvinim. Ovo je povijest Noina. Noa je bio čovjek pravedan i neporočan u svome vremenu. S Bogom je Noa hodio. I 3. stih. Onda Jahve reče, neće moj duh u čovjeku ostati do vijeka. Čovjek je tjelesan, pa neka mu bude 120 godina. Vijek 120 godina. Možete zamisliti kako je bilo Noji kada je on razgovarao sa Bogom i kada je čuo ovu strašnu vijest. Ja kada čitam uvijek iznova ovo poglavlje, meni je to strašno. Jedan strašan izvještaj. I zamislite da se sada to odnosi na vas, na mene. To je strašno. Kada je Noa čuo tu vijest, on je imao prijatelje, on je imao rođake, on je imao znance i to ga jako pogodilo. Ali opet s druge strane razumio i ono što Bog od njega traži i što mu kaže, Bog je sve učinio da ne dođe do potopa. On je našao, kao što kaže ovaj tekst koji smo čitali ovdje u ovom poglavlju, pravednog čovjeka, vjernog, preko koga je planirao ponuditi milost tadašnjim stanovnicima. 120 godina Noa je trebao govoriti, propovijedati, pozivati, nuditi milost, spasenje. To je bila vijest koja je dolazila od Boga. I ono što je najvažnije što trebamo zaključiti iz cijelog ovog poglavlja kada čitamo, a to je da glavna vijest ipak nije bila potop. Koja je, što vi mislite, bila ipak glavna vijest kada čitate ovo poglavlje? Da li je glavna vijest bila potop? Zašto je Bog dao 120 godina? Upravo glavna vijest je bila milost. I zato je Bog dao toliko vremena ljudima da čuju tu vijest, da je dožive
i da prihvati spasenje, Bog je bio spreman prihvatiti svakog pokajnika, svakog koji se kaje, ostavlja grijeh i vraća se njemu. I prije nego što je Noa otišao i počeo propovijedati tim ljudima, Bog se njemu ponovo obraća i kaže mu, ja želim sa tobom učiniti savez. Što je Noa rekao? Kud baš sad? Da je neko drugo vrijeme. Imam problema u domu, na poslu, neriješenih stvari, imam problema sa djecom. Baš mi sad nikako ne odgovara, kud me sad baš nađe. Ne kažem da to nije dobro, to je dobro. Kako nije dobro učiniti savez sa Bogom. To je najbolje što možemo učiniti. Ali sad baš nije najbolje vrijeme. Da li se Noa izvlačio? Nije. Nije tražio nikakve izgovore. Noa je znao da ga jedino savez sa Bogom može zaštititi od potopa. I nije bilo jednostavno razumjeti tu vijest koju je Bog njemu dao i koju on trebao prenijeti pretpotopnim ljudima, da će padati kiša, da će biti sveopći potop. To nije bila jednostavna vijest. A Noa je uložio svoju snagu, svoje vrijeme, cijeli svoj život od onoga što mu je ostalo, svoja sredstva, uspio je oduševiti svoju obitelj i oni su mu pomogli u izgradnji arke, dok su se ostali smijali, rugali i da ne kažemo što su sve činili i radili, da bi se oni obeshrabrili. Kada razmišljamo o Noji i o onome što je on činio, možemo samo reći to je bio čovjek koji je imao puno ljubavi i zato što je on činio bilo je potrebno puno vjere u ono što je Bog rekao. Zašto pretpotopni ljudi nisu mogli razumjeti vijest koju je Bog dao preko Noa da će biti sveopći potop? Zašto nisu mogli razumjeti? Pa zato što nikada nije do tada padala kiša. Dok su prvi ljudi živjeli u Edenu, Adam i Eva, kao savršeni, bezgrešni, kiša nije padala. Onda su bili istjerani iz Edena, opet kiša nije padala. A oni su imali iskustvo ne kao mi, ono životno, nekih 30 godina imamo životno iskustvo. Jel' tako? 40, zavisi kako ko. Oni su svoje iskustvo životno mjerili stotinama godina. Oni su znali da nikada kiša nije padala. I njima je bilo to teško povjerovati. A kiša nije bila ni potrebna, zato što je zemlju natapala noću jaka rosa. I oni su to razmišljali logično iz svog iskustva. Nikako to nisu mogli spojiti što je Noa govorio i da je još to vijest od Boga. To im nikako nije ulazilo u um. Oni su mislili da je Noa malo skrenuo i da on izmišlja neke stvari. I oni su, kada su odbili tu vijest, sami sebi presudili i navukli na sebe uništenje potopom. Sami su to izazvali. I došao je zadnji dan propovijedanja. Noa je plakao. Govorio je kao nikada do tada. Ispunjen duhom Božijim. Jecao je, pozivao je te ljude. Prijatelji, to su njegovi prijatelji. Mnogi su bili tu rođaci oko njega. Sa suzama u očima ih je pozivao. Još ima vremena milosti. Znao je da su došli posljednji sati. A ti ljudi ne razumiju, a on zna da je istina ono što je Bog govorio. I onda je došao trenutak kada su životinje ušle unutra i to ih iznenadilo. U paru, jedan par za drugim, ulazili su unutra. Bili su malo u strahu. Što sve to znači? Zašto one idu tamo? Životinje su u principu divlje bježale od čovjeka, ali ovdje sad nije bilo straha. One su ušle među njih, među ljude i ulaze unutra u arku. Onda recimo, kada su životinje ušle, Noa ulazi sa svojom obitelji i tada dolazi anđeo nevidljive ruke i zatvaraju ta velika džinovska vrata od arke. I prolazi jedan dan, ništa se ne dešava. Prolazi drugi dan, sunce i dalje grije, isto kao i stotinama godina, ništa se nije promijenilo. Ovi ljudi su dolazili tu oko lađe, oko tih vrata, smijali su se. I rekli su mu, Noa, evo kiša pada, baš se davimo, ne znamo što ćemo, veliki su valovi. Smijali su se i djeca, i mladići, i djevojke, i starci, i ljudi srednjih godina.
Ali ja vam moram reći da je to bilo veliko iskušenje za Noa i njegovu obitelj. Možete zamisliti, on je unutra, a kiša ne pada. Nema potopa. Vrata su zatvorena. Prolazi prvi dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan, peti dan i ništa se ne dešava. Oni ljudi se čuju, oni su živi, nema potopa. A da li je bilo jednostavno biti u arki? Tamo su bile životinje. Tamo nije baš... Miris je bio veoma čudan. Bilo je teško sve to podnijeti. Ali oni su znali da je opasnost izvan arke. I Noa je čekao. Da je bilo potrebno, on bi čekao i mjesec dana, jer ako je Bog njemu nešto rekao, on je znao da će biti onako kako je to Bog rekao. I tako to treba biti u našem životu. Kada ne razumijemo neke stvari, Bog nam nešto kaže. Osjetimo da nas je on poveo i rekao idi tim putem. Mi smo krenuli tim putem. I onda ne ide onako kako smo mi isplanirali. I onda pokušavamo stvari uzeti u svoje ruke. I da je Noa uzeo stvar u svoje ruke, on bi otvorio vrata i napravio bi propast. Upropastio bi sebe i svoju obitelj. Međutim, Noa je vjerovao Bogu. Vjerovati Bogu u svim životnim okolnostima je dar neba. I tada, odjednom, 8. dana, prošlo je tjedan dana, 8. dana, to jutro isto je bilo lijepo kao i sva ostala, sunce je sjalo i odjednom su se oblaci sakupljali, nebo se namrštilo, munje su sjevale, gromovi su udarali, kiša je padala, bezdani izvora su se otvorili, vjetar je divljački urlao, a ti ljudi, oni su bili divovskog rasta, veći su bili od nas. Odjednom su svi zajedno pojurili prema mjestu gdje je Noa propovijedao. Ali tamo njega više nije bilo. On je 120 godina bio na tom mjestu. Oni su znali da je tamo. Kad su išli ujutro na posao, kada su se vraćali sa posla, taj čovjek je uvijek bio tamo. I govorio je uvijek jednu istu vijest. Biće potop. Prihvatite milost koju vam Bog nudi. Međutim, ovog čovjeka sada tamo nije bilo. A oni su ga sada trebali više nego ikada. Odjednom su svi povjerovali. Kiša ih je kvasila, tako nešto nikada nisu doživjeli, bili su mokri, taj osjećaj, to iskustvo nikada nisu imali, osim kada su sami uskočili u rijeku. I svi su trčali prema vratima, lupali su na vrata i vikali su Noa, otvori, mi smo tvoji prijatelji, samo malo otvori vrata da možemo ući unutra, pa mi smo tvoji rođaci, susjedi. Toliko si puta nama govorio, toliko si imao vremena i milosti za nas. Šta je Noa mogao reći? Ono što je Bog zatvorio, ja ne mogu otvoriti. Noa je bio samo glasnik. Noa je imao samo vijest za njih, koju oni nisu prepoznali, koju nisu prihvatili, nisu htjeli razumjeti. I čitamo sada dalje tekst koji se nalazi na 5. stranici, 8. poglavlje, 4. stih. I kaže, polako se povlačaše, možemo i 3. vode sa zemlje. Nakon 150 dana vode su jenjale, a 7. mjeseca 17. dana u mjesecu korablja se zaustavi na brdima Ararata. Tako je prošao jedan svijet koji nije vjerovao Bogu. Jedan svijet koji je nastao od Adama i Eve. I sada nastaje jedan novi svijet od Noa i njegove obitelji, a oni su jedini živi svjedoci potopa koji je počeo 1656. godine od stvaranja i završen je 1657. godine. Potop je trajao 1 godinu i 10 dana. Arka se zaustavila na visini od 5165 metara na Araratu u Turskoj, u današnjoj Armeniji. Zašto sa sigurnošću možemo reći da se Arka zaustavila na Araratu? Meni je žao što nije jedan dokumentarac koji sam ja naručio iz Amerike, a on će biti ovdje. Radi se na njemu. Još titl nije gotov.
i kada se sve to riješi, onda možete kupiti ovdje, ja mislim da to neće biti jako skupo, jedan dokumentarac koji govori o postojanju Noine arke. Veoma interesantno. Sa dokazima, stvarnim dokazima. I meni je žao što to nije gotovo, da sam vam mogao bar jedan mali dio pokazati večeras, ali bit će prilike i svi koji budete to htjeli moći ćete to naručiti i kupiti. A sada, zašto sa sigurnošću, da odgovorimo na to pitanje, možemo reći da se arka zaustavila baš na Araratu? Zato što su sve ostale planine u to vrijeme bile gomile mulja, leševa, raznih naslaga i na takvim mekanim naslagama arka se nije mogla zaustaviti jednostavno. I sasvim sigurno da je Ararat pretpotopna planina koja je mogla podnijeti teret arke i zato je Bog i dozvolio da ona uđe među te, kako bih rekli, doline koje su postojale i našla je neko utočište, neku mirnu luku, sigurnu gdje se nasukala i Ararat kao jedna od pretpotopnih planina mogla je podnijeti teret arke. Ono što sada možemo reći, a to je bilo jasno i ljudima koji su tada živjeli, Edena više nema. Nema anđela sa isukanim mačom. Nema tih nijemih svjedoka koji su na svoj način govorili ljudima, ukazivali, pozivali da je njihovo porijeklo u Bogu, da ovaj svijet nije njihov dom, da je Bog njihov nebeski otac. Međutim, i pored svega toga oni su išli daleko, daleko i evo vidimo do čega su došli. Vode potopa su sve to odnijele. Tih nijemih svjedoka više nema. Međutim, Bog sada podiže jednog novog nijemog svjedoka. Veličanstvenog izgleda, veličine, pojave, dužine 145 metara, širine 24 metra, visine 14,5 metara, kako stoji na planini Araratu. Ova arka je podsjećala one koji su preživjeli potop, ali ne samo njih, nego i njihove potomke. Da grijeh nije samo prouzrokovao odvajanje čovjeka od Boga, nego je grijeh prouzrokovao uništenje cijeloga svijeta, tadašnjeg svijeta. Koji prvi put nije vjerovao Bogu u Edenu, kada je Bog rekao da ne diraju ono što je zabranjeno, koji drugi put nije vjerovao Bogu izvan Edena, kada je rekao da će biti sveopći potop. I sada ta arka stoji na vrhu Ararata, veličanstveno, pobjednički, i govori da je sve bila istina što je Bog govorio. Ona stoji pobjednički na vrhu Ararata i daje svjedočanstvo na neki način onima koji su imali povjerenja u ono što je Bog rekao. Bog je pokazao da može zaštititi one koji u njega vjeruju i one koji se oslone u njegovu riječ. I evo mi čitamo dalje što se dešava. Bog posle potopa čovjeku stavlja novi ispit, daje mu jedno novo obećanje. I čitamo na stranici broj 6, Postanak, 9. poglavlje, od 13. do 15. stiha. I evo Bog stavlja jedan novi ispit pred ljude. Kaže, dugu svoju u oblak stavljam, da zalogom bude savezu između mene i zemlje. Kad oblak je nad zemlju navučem i duga se u oblaku pokaže, spomenut ću se saveza svoga i saveza između mene i vas. I stvorenja svakog živog potopa više neće biti. Ovo je Božje obećanje koje je dao ljudima tada. Ali i nama, da uništi svako biće. Bog je dao obećanje da više neće biti potopa. Bog je znao da će se ljudi plašiti prve kiše posle potopa. Možete si zamisliti. Oni koji su preživjeli potop, kako im je izgledala prva kiša. To je bio strah. I Bog je navukao dugu preko neba, koja je bila na neki način ohrabrenje. Kad sjevaju munje, udaraju gromovi i kiša pada, oni su mogli slobodno šetati po kiši i vjerovati da više potopa neće biti. Noevi potomci koji su ostali živi, oni su se posle potopa držali Noa i postojbine gdje se zaustavila arka, a to je bilo područje oko Ararata u današnjoj Turskoj u Armeniji. I evo mi ćemo pogledati sada jednu skicu
Evo duga, otprilike kako izgleda. Slaba je, ali mi smo vidjeli sigurno i ljepše. Evo sad jedna skica koja će vam malo pokazati koliko su ovi veoma poznati ljudi u Bibliji živjeli. Znači, 100 godina prije potopa živio je Šem i onda je živio posle potopa još 500 godina. Onda imate Noa, on je živio 600 godina prije potopa, a posle potopa je živio još 350 godina. Kako je vrijeme prolazilo, istina o potopu je bljedila u umovima ljudi i oni su se ponovo opuštali i odavali bezbožnom načinu života. Noa i Šem su im propovijedali, govorili, upozoravali su ih da ne idu tim putem jer to je put koji su išli njihovi očevi, da ne bi prošli kao i oni. I tako se život poslušnih i neposlušnih sve više počeo razlikovati. Čak je bilo problema oko njihovog vjerovanja prema Bogu. I tu su se razlikovali. I onda dolazi jednostavno negdje 100 godina posle zajedničkog života dolazi do prvog razilaženja. I evo mi to čitamo u Postanku 11. poglavlju. Prvo raseljavanje naroda, negdje 100 godina posle zajedničkog života, Postanak 11. poglavlje, 1. i 2. stih. Kaže, sva je zemlja imala jedan jezik i riječi iste. Ali kako su se ljudi selili s istoka, naiđu na jednu dolinu u zemlji Šinearu i tu se nastane. Tada su oni govorili svi jednim jezikom. Tako piše u riječi Božjoj. Grupa vjernih koja je ostala uz Noa, to su bili oni kojima nisu smetale poruke, pozivi na vjernost Bogu. Međutim, ona druga grupa nevjernih kojima je sve to išlo na živce, Noa i Šem stalno nešto govore, nemoj ovo, nemoj ono, pazi, kuda vi to idete, to je put koji će vas odvesti pogrešno, Bog će morati ponovo intervenirati. I to je sve njima nekako smetalo, išlo im na živce, a još više im je išlo na živce taj njihov život. I kada nisu ih korili, oni su se osjećali ukorenima. Jer život onih koji su bili Bogu vjerni se razlikovao od onih koji su bili nevjerni. I to im je smetalo. Oni jednostavno nisu mogli više živjeti sa tim pobožnim ljudima zajedno. Odvojili su se, otišli su i tako su ti nezadovoljnici krenuli u stok rijeke Eufrata i Tigrisa, znači skroz od onog izvorišta. Ararat je negdje gore gdje je to izvorište, oni su se tu negdje zaustavili. I oni koji su se odvojili, oni su krenuli tokom rijeke Eufrata i Tigrisa prema Perzijskom zaljevu. I došli su do Šineara. Vidite ovdje dolje da piše Šinear. Nisam ponio ovdje. Znači ovaj dio ovdje. Vidite. Tu je Šinear. Došli su do tog područja oko Šineara. Šinear se nalazi u Mezopotamiji, znači cijeli taj dio se smatra kolijevkom čovječanstva. Oni koji su ostali uz Noa, znači i Šema u gornjem dijelu, izgleda da su najviše ostali Jafetovci. A svi oni koji su krenuli dolje, u stvari, bilo ih je to su bili sve potomci, sva tri Noina sina. Znači, svi su pomalo iz jedne, druge i treće grupe se povukli sa strane i krenuli prema Šinearu. Želim vam sada nešto reći i dati neku informaciju o tom mjestu Mezopotamija. Znači, to je grčka riječ koja označava između rijeka, označava najplodniji dio. Taj dio se zove još i polumjesec, najplodniji dio istoka. I nalazi se između dvije najpoznatije i najveće rijeke. Mi vidimo da se u stvari Mezopotamija nalazila na teritoriji današnjeg Iraka. To je taj najplodniji polumjesec. I evo sada da pogledamo granice same Mezopotamije. Ona se dijeli u stvari na gornju, vidite, srednju i donju. Znači, od Perzijskog zaljeva pa do izvorišta Eufrata i Tigrisa. Onda imate ovdje sa desne strane, to su vam Zargas planine, a sa lijeve strane su vam, znači kad idete tamo od Sinaja ovamo, od Nila, tu vam je Arapska pustinja i kad budemo govorili malo kasnije, onda ćete razumjeti zašto svi oni koji su krenuli iz gornjeg dijela nisu prelazili te okvire.
Bilo im je jako teško izaći iznad toga, samo najhrabriji i najjači su išli, jer su bile velike prepreke, velike planine, o tome ćemo govoriti malo kasnije. Čitamo dalje, Postanak 11. poglavlje, 3. i 4. stih. Kaže ovako, jedan drugome reče, hajdemo praviti opeke te ih peći da otvrdnu. Opeke im bile mjesto kamena, a paklina im služila za žbuku. Onda rekoše, hajde da sebi podignemo grad i toranj s vrhom do neba. Pribavimo sebi ime da se ne raspršimo po svoj zemlji. Evo vidite, Noevi potomci prvo dolaze u područje Šineara, skroz dolje, i dolaze na ideju da oni trebaju izgraditi grad i oni su izgradili grad Babilon koji je zasigurno jedan od najstarijih gradova svijeta. I onda kad su izgradili taj grad, a izvještaji kažu da su najviše tu radili Hamovci, oni su najviše sudjelovali u tome, a vođa gradnje je bio Nimrod. I onda su oni došli na jednu ideju. Oni su došli na ideju da sagrade kulu do neba. I evo mi ćemo to čitati dalje u 9. i 10. stihu tog istog poglavlja. Kaže ovako, samo malo. Stoga mu je ime Babel, jer je ondje Jahve pobrkao govor svima u onom kraju i onda ih Jahve raspršio po svoj zemlji. A ovo su potomci Šemovi. Kad je Šemu bilo 100 godina, 2 godine posle potopa, rodi mu se Arpakšad. Ovdje se u stvari govori o trenutku kada su ljudi koji su gradili Babilon odlučili izgraditi Babilonsku kulu. Postavlja se pitanje zašto su u stvari oni odlučili graditi Babilonsku kulu. Kako se to njima činilo normalnim? Kulu koja će doći do neba, jel? Malo nema baš neke logike. Zato što su oni čuli od svojih očeva da kiša nikada nije padala. A onda kada je počela padati, kiša je padala s neba. A klima je bila umjerena. I onda im se činilo da oni mogu napraviti tako veliku kulu da oni prođu kroz nebo. I ako prođu kroz nebo, nebo je ispod njih, kiša ako pada, poplava dođe, nema nikakvih problema, oni su sebe osigurali. Međutim, mi znamo danas da se oblaci nalaze na negdje visini oko 10.000 km. Kada se spuste skroz do samoga tla, mi ih nazivamo maglom. Veličina kule opisuje se da je negdje 90 puta 90. Povjesničar Herodot kada je opisuje kao neku četvorougaonu građevinu koja je imala 8 spirala i svaki kat od prethodnog je bio uži. I tako se ona zidala skroz do gore. Na samom vrhu se nalazio neki hram i kada su oni došli do samog vrha nisu mogli više komunicirati sa onima koji su bili na zemlji. Onda su na svakom katu postavili ljude koji su prenosili informacije od gore onima dolje što im je potrebno od materijala da bi mogli dovršiti gradnju kule. Međutim, kako je vrijeme prolazilo, svima je postalo jasno da se kula ne gradi radi osobne sigurnosti. Ni radi katastrofe, ni radi neke zaštite od neke velike poplave, već iz oholih ambicija i želje za obožavanjem lažnih bogova nasuprot pravom Bogu. Pokvarenost i izopačenost polako je u toj kuli stvarala centar zla. Babilonci su bili poznati po buntovnosti, nezadovoljstvu protiv Boga, zato što je istjerao Adama i Evu iz Edena. Oni su se ljutili na Boga zato što je kaznio njihove očeve potopom. Oni su bili nezadovoljni Bogom i oni nisu htjeli prihvatiti sistem žrtava koji je Bog uspostavio. I zato što nisu bili spremni prihvatiti taj sistem žrtava, Sotona ih je naveo da su kasnije žrtvovali svoju djecu lažnim bogovima. Vidite kako čovjek može otići jako daleko od Boga. Koliko je puta samo Bog, dok su oni radili tu babilonsku kulu, povukao dugu dok je padala kiša i ta duga je išla i preko kule i preko njih sami koji su radili tamo. I ona ih je hrabrila, tješila. Nemojte se brinuti, samo imajte povjerenja u ono što sam obećao. Neće više biti potopa. Međutim, oni su i dalje bili neposlušni. Nisu imali povjerenja u ono što je Bog rekao.
Kada je Bog rekao da će biti potop, nisu vjerovali. Kada Bog kaže da neće biti potopa, što oni rade? Opet ne vjeruju. Što god Bog da kaže, nikako oni ne vjeruju. Nikako da dođu na zelenu granu jedno i da počnu vjerovati Bogu ono što govori. A onda tamo negdje u daljini, znači od Šineara, vidite gdje smo rekli, nalazi se skroz blizu Perzijskog zaljeva, tamo negdje u daljini na tu nalazila se arka. Još jedan nijemi svjedok koji je svjedočio na svoj način o postojanju Boga, o jednom svijetu koji je prošao, o Edenskom vrtu, o anđelu sa isukanim mačem. Oni ljudi koji su preživjeli, oni su svjedočili. Ta arka je govorila u stvari koliko Bog mrzi grijeh, ali isto tako koliko voli čovjeka i koliko je spreman pomoći svakome koji se želi osloboditi grijeha. Nekada mi se čini, dragi moji prijatelji, da nekim ljudima nijedan dokaz nije dovoljan. Koliko god dokaza da Bog daje i pokazuje da ih voli i da ih želi spasiti, neki su otišli tako daleko da jednostavno vi njima dajete dokaz, to je argument koji normalan bistar treba prihvatiti, međutim, kod nekih ljudi jednostavno dolazi do odbijanja. Logika kao da ne funkcionira. U drugim područjima da. Logika jako dobro funkcionira, međutim, kada se radi o duhovnom području, tu jednostavno kao da prestaje logika. Neki umovi su totalno pomračeni. I kao da duh Božji ne dopire do tih ljudi, oni gledaju, jadni, vide nešto, ali ništa ne razumiju. I meni se čini da su upravo u takvo stanje ovi ljudi zapali. Bog je bio spreman odgovoriti na molbu molitelja, zaustaviti gradnju centra za širenje zla i jer bilo je ljudi koji su ušli u tu gradnju kule i oni su jednostavno shvatili da to nema smisla, vidjeli su da to ne ide na dobro i onda su se počeli moliti Bogu da Bog to zaustavi, jer oni nisu imali načina kako bi to zaustavili. I Bog je odlučio odgovoriti na njihovu molitvu i on je pobrkao jezike i oni su se razišli i poslije potopni ljudi su živjeli kao narod jedan sa jednim jezikom više od 100 godina. I onda su se razišli, ostavili su nedovršenu Babilonsku kulu, ljuti na Boga, ponijeli su sa sobom lažnu nauku, buntovni duh Babilona i to su širili po cijelom svijetu gdje su išli. I to je u stvari bio početak stvaranja plemena, malih gradova koje su kasnije nastale državice. A u stvari to je bio i trenutak kada su se javljale razne religije na raznim jezicima, jer su se jezici pobrkali i zato imamo danas toliko puno jezika. Evo gdje je porijeklo svim jezicima koje mi poznajemo. Znate, nisu oni samo tako se pojavili. Znači jednostavno možemo reći da je Bog svojom intervencijom dao sve te jezike koje mi danas poznajemo. I oni nisu mogli komunicirati, nisu se mogli dogovoriti kako će dalje raditi i onda po grupicama onaj jezik koji su govorili, tako su se te grupice s tim jezikom odvajale i krenule živjeti na neki svoj način dalje od Babilona i Babilonske kule. Mi ćemo pogledati sada još jednu šemu koja će nam malo opisati i dati jednu sliku. Evo vidite tamo Eden, pojava grijeha i smrti. Onda imate oni koji su neposlušni, dolje crna boja i oni koji su poslušni, to ćemo pratiti cijelo vrijeme šematski. Znači imamo Abrahama, Adama, Abela, Henoka, Metušalaha, Noa. Znači to su oni koji su poslušni, dolje imamo Kaina, Lameh. Potop je počeo 1656. godine, završio je 1657. godine od stvaranja, a Noe živi još posle potopa 350 godina, Šem 500 godina. Arka se zaustavila na Araratu, je li tako? Prvo raseljavanje naroda, negdje 90 godina posle potopa, 100 godina posle potopa, počinje gradnja Babilonske kule i negdje 100 godina posle potopa dolazi do pobrkanih jezika. U prvih 100 godina svi su govorili isti jezik. Svi su živjeli zajedno. I onda su krenuli, razišli su se i evo mi ćemo sada vidjeti kako je to išlo.
njihovo raseljavanje. Imate ovdje Jafet, spomenut ćemo sva 3 sina i vidjet ćemo koji su narodi nastali od njih i od njihovih potomaka. Gomer, Jafetov sin, današnji slavenski germanski narodi, Magog, dijelovi europskih i azijskih naroda, potomci su mu još Grci i Miđani. Onda imamo ovdje Šem i njegovi potomci. Od Šema Elam nastali su Elamci, od Ašura sina Asirci, od Arama Sirici, a od Dotana su nastali Rumunji. Onda imamo još jednog sina Ham. Od Hama, od Misrijama su nastali Egipćani, a od Kuša narodi Afrike i dijelovi Južne Arabije. Arabija još vuče porijeklo u Šemovim i Hamovim potomcima. I evo čitamo sada Postanak 10.32. 10.32 kaže ovako: to su rodovi Nojinih sinova prema svojim lozama i narodima. Od njih su se razgranali narodi po zemlji poslije potopa. Evo ovdje mi sad vidimo u stvari kako su oni krenuli. Vidite ovdje Šem, znači istok prema Perzijskom zaljevu. Šem je isto krenuo i na zapad. Onda imamo Jafetovci su otišli prema severu, Hamovci su otišli prema jugu, i oni su se jednostavno širili. Nisu išli previše daleko. Od rijeke Nila nisu išli. Kada su došli do Male Azije, Malog i Velikog Kavkaza, nisu prelazili te planine, to im je bio veliki problem, samo naći su išli dalje. A onda su vam ovdje Zargas planine prema sjeveru, tako da su oni najviše živjeli u tom dijelu Jordan, Asirija, Izrael, gdje smo sad vidimo, išli su do rijeke Nila, i Mezopotamija, taj dio polumjeseca koji se smatra najplodnijim, u tom dijelu, jer tu su imali neku sigurnost. Kasnije su se oni širili i dalje, ali na samom početku živjeli su tu. I prvi svijet je tu funkcionirao, u tom dijelu je živio. I evo sada nekoliko informacija o rasama. Postoje 4 osnovne rase. I evo što kažu neki povjesničari, kaže: različite ljudske rase ne svjedoče ništa drugo nego da potiču od jednog jedinog pretka, od Noja. Ali da su uvjeti života ostavili na njima određene nezaobilazne tragove i zato smo različiti. Jer gledajte, neki su živjeli u pećinama, jel tako? Ako su, pećine su te bile vlažne i normalno to je djelovalo na konfiguraciju i njihovog tijela, cijelog i oblika glave, lobanje, i zato mi imamo različite ljude na različitim dijelovima svijeta, drugačije izgledaju. 4 osnovne rase imamo: kavkazoidna, mongoloidna, australoidna i negroidna. Evo mi ćemo sada pogledati zajedno sve njih. Kavkazoidna rasa je svjetlije puti, među njih ubrajamo većinu autohtonih žitelja Europe, Sjeverne Afrike, Srednjeg istoka te Indije. Kavkazoidna rasa obuhvaća zapravo mnoge rasne skupine. Tako Skandinavci imaju uglavnom modre oči i vrlo svjetlu kosu i put. Očni pigment zadržava ultraljubičaste zrake što dolaze sa sunca, pa zbog toga bjeloputi ljudi u pravilu imaju plave ili sive oči. Oblik lica ovog Španjolca tipično je kavkazoidan. Ovaj desno skroz, gospodin sa šeširom, dug i uzak, s visokom lubanjom, uskim čelom, visokim i tankim nosom te tankim usnama. Vidite zašto su ljudi takvi kakvi jesu, znate? Zato su i podijeljeni tako na određene dijelove. Evo mongoloidi. Vidite kako su oni drugačiji. Također imaju svjetliju kožu, ali spljoštena lica i noseve. Zašto? Postoji razlog. Među njih ubrajamo ne samo Kineze i Eskime, nego i prastanovnike Amerike, Indijance. U mongoloida koji žive u hladnim podneblju razvili su se masni jastočići. Vidite, zato su oni tako buckasti u odnosu na nas. Koji im štite oči i sinuse od žestoke zime. Ja to nisam znao dok nisam pročitao. Vidite, sve to ima svoje. Zašto oni izgledaju tako kako izgledaju? I kad odete u onaj kraj vidite da su svi oni slični. A kad oni dođu u ovaj kraj naš, oni kažu: vidi što su ovi ljudi svi nekako slični. Mi smo njima opet čudni na svoj način. Brđani poput ove Peruanke imaju široka prsa jer im je obujam pluća povećan. Australoidi, među njih ubrajamo australske aboriđane i mnoge otočane Tihog oceana.
poput ove aboriđanke, imaju tamnu kožu koja ih štiti od jake ultriljubičaste svjetlosti. Široke su se nosnice razvile vjerojatno zbog filtriranja vlažne atmosfere. Vidite zašto ljudi izgledaju tako kako izgledaju. Znači, postoji objašnjenje na kom dijelu svijeta žive i to je godinama išlo, godinama i stoljeće u stoljeće, jer tako, i ljudi su se tako formirali. A onda imamo negroidi, imaju tamnu kožu, jaču čeljust, šire nosnice, ispupčene usne, vidite. Znači, oni opet su specifični na svoj način. I evo, mi ćemo sada pročitati jedan tekst iz Biblije koji se nalazi na 912. stranici. 912. stranica, dijela 17.26. Kaže ovako. On je izveo sav ljudski rod od jednog čovjeka i nastanio ga po svoj površini zemaljskoj, pošto je ljudima određeno ustaljena godišnja doba i međe postojbine njihove. On je izveo sav ljudski rod od jednoga čovjeka. Je li tako piše? Od jednoga čovjeka. Svi smo nastali od jedne krvi. Od jednog čovjeka. Svi smo mi, kaže riječ Božja, braća i sestre. I ove podjele koje postoje danas u svijetu, one su neprihvatljive Bogu. Mi se na ovoj zemlji možemo dijeliti. Ljudi mogu staviti ogradu i kazati ovo je moje dvorište. Države mogu postaviti granice i kazati ovo je naša zemlja. Ljudi se mogu dijeliti prema raznim slojevima, kulturi, obrazovanju, bogatstvu, ne znam ja čemu, nacionalnosti. Međutim, kod Boga ta podjela ne postoji. Kod Boga je samo čovjek vjeran ili čovjek nevjeran. To je jedina podjela koju on priznaje. Čovjek koji njega prihvaća i priznaje kao Boga ili ga ne prihvaća i ne priznaje kao Boga. I kada bi cijeli svijet bio toga svjestan, koliko bi nama bilo lakše. Koliko bi ovaj svijet imao više novaca. Ne bi bilo gladnih. Sve te rakete i sve te bombe, ne znam ja koliko novaca ide na sve to, ne bi se novci davali za to. Svi bi živjeli bolje, ali to je posljedica grijeha. Ali Bog želi nas osvijestiti. On želi nama reći da smo svi mi braća i sestre. I svi mi koji živimo ovdje. Možda će neko kazati nekada, ja ovoga uopće ne poznajem, uopće me ne zanima kako on živi, ne želim mu pomoći, ali Bog kaže nije istina. Ti si čovjek kao i on. I onaj crni, i onaj žuti, i onaj crveni, i mi bijeli kada se rasjećemo i porežemo. Kakva je krv? Ista je boja. Ista je boja. Jer svi imamo isto porijeklo. Bog nas je sve stvorio. I sada čitamo dalje. Bog opominje naš svijet, kao što je opominjao svijet u vrijeme Noa. I evo čitamo na 1004. stranici. 1004. stranica. Druga Petrova 3.10. Kaže ovako. Ali će doći dan Gospodnji kao lopov. U taj će dan nebesa iščeznuti s velikom lomljavom. Počela će se u ognju rastopiti, a zemlja se sa svojim ostvarenjima neće više naći. Ovdje se govori kako će Bog suditi ovome svijetu. Sudit će nama. I kaže da će grijeh biti uništen ognjem. Bog je planirao uništiti grijeh prije potopa vodom. On nije planirao uništiti ljude. Pa da je planirao uništiti ljude, onda im ne bi dao vremena 120 godina, tako? Bog i danas nama želi reći kako njegov plan nije uništiti čovjeka i da oganj nije za čovjeka. I evo, mi ćemo to pročitati. To stoji na 819. stranici. Čitamo na 819. stranici. Da ne bi bilo zabune, to nam treba biti jasno. 819. stranica, Matej 25.41 kaže ovako. Tada će reći onima s lijeve strane, idite od mene prokleti u oganj vječni što je pripravljen kome? Što piše u vašim Biblijama? Đavolu i anđelima njegovim. Za koga je pripremljen oganj vječni? Za đavola, za Sotonu,
za demone. Bog nije pripremio oganj vječni za čovjeka. Za čovjeka je umro. On nije umro za Sotonu. Isus nije umro za demone. Za njih nema spasenja. I to pripada njima. Za nas ima spasenja. Isus je na križu umro za svakog čovjeka, najvećeg grešnika na ovome svijetu. Jer mi nismo živjeli na nebu sa Ocem nebeskim kao Sotona i demoni i oni njega poznaju. Isus i Bog nemaju što njima više reći da bi omekšali njihovo srce, da bi oni razumjeli Božju ljubav. Ali mi koji smo rođeni daleko od Boga, u ovom grešnom svijetu, za nas uvijek postoji nada da se promijenimo ako upoznamo Božju ljubav. Ako je doživimo, ljubav mijenja čovjeka. Ljubav mijenja čovjekovo srce kada osjeti tu ljubav sa križa. I evo vidite, Bog je nama koji smo prihvatili njega dao jednu veoma važnu zadaću. 950, znači to je 2. Korinčanima 5.20. Kaže, prema tome mi vršimo poslaničku službu u ime Krista. Kao da Bog opominje po nama, u ime Krista molimo, pomirite se s Bogom. Bog vrši poslaničku službu, posredničku službu preko nas. Kao što je vršio preko Noa. Mi isto trebamo ovome svijetu odnijeti vijest. Da Isus dolazi. To je vijest. To je vijest koju mi trebamo odnijeti ljudima u ovome svijetu koji se rugaju, koji se smiju, koji nemaju vremena za ovu vijest. Oni su isto tako neozbiljni kao ljudi prije potopa. Oni isto tako nisu spremni prihvatiti ono što piše u ovoj riječi. Neozbiljno se ponašaju prema ovoj riječi. A riječ je Božja istinita. Isto onako kao što je bila u vrijeme prije potopa. Taj Bog koji je govorio onom svijetu, taj isti Bog govori danas našem svijetu. I zašto Bog govori nama? Zašto nas želi upoznati sa ovim? Pa da bi bili spremni da se odvojimo od grijeha. Jer kada Isus bude došao, on dolazi uništiti grijeh i spasiti čovjeka. Međutim, ako se mi nismo odvojili od grijeha, onda kada Isus bude uništavao grijeh, uništavajući grijeh, mi ćemo biti uništeni. Mi ćemo biti ubijeni. Ako se ne odvojimo od grijeha. I zato nas Bog poziva milostivo. Odvojite se od grijeha. Da bi dobili spasenje i život vječni. I evo čitamo na 951. stranici 6. poglavlje 2. Korinčanima 6. glava. 1. i 2. stih kaže ovako: kao njegovi suradnici mi vas opominjemo da ne primate uzalud milosti Božije. Uistinu veli, uslišite u pravo vrijeme, pomogoh ti u dan spasenja. Pazite, sad je vrijeme, sad je pravo vrijeme, sad je dan spasenja. Sada je pravo vrijeme za nas. Danas mi imamo život u svojim rukama. Jedan moj prijatelj kojeg poznajem, on je predsjednik vjerske zajednice jedne. Bio sam na sahrani sahrani njegove žene prije neki dan. Otišao je spavati zajedno sa svojom suprugom i onda ujutro je zazvonio sat. On se probudio, budio je svoju ženu, ona treba ići na posao. Još samo malo vremena, možda godinu dana, ona treba ići u mirovinu, ali ona je bila hladna. Umrla je. Srce je otkazalo. Bili smo na sahrani. Tko je siguran od nas da će sutra ustati? Tko je siguran? Nitko. Tko je siguran da će doći doma? Da će stići do doma? Mi živimo u jednom nesigurnom svijetu. Naš život je jako nesiguran. I upravo zbog te nesigurnosti mi nemamo vremena za odlaganje. Danas je naše vrijeme, večeras je naše vrijeme. I ono što Bog očekuje od nas, da se ponašamo kao Noa, da učinimo savez sa Bogom. Tko je do vas učinio savez sa Bogom? Ko ima sigurnost spasenja?
Mi činimo saveze s prijateljima. Ljudi se uortače sa ovim ili sa onim, da bi bili jači, da bi nešto napravili. Međutim, Bog nas poziva i kaže, ja želim učiniti savez sa tobom. Svakome od nas večeras to kaže. Hoćemo li to odbiti? Hoćemo li reći da nemamo vremena? Ja mislim da nema smisla išta tako pomisliti i reći Bogu, jer On sve zna. On zna naše planove, zna naš život, zna kako funkcioniramo. Zar mi možemo Bogu reći da mi nemamo vremena za njega? Na vama i na meni ostaje da sami odlučimo što ćemo učiniti. Bog želi učiniti savez sa nama. Nemojmo to odlagati. I evo, poziv je svima nama. Jer onaj koji je učinio savez sa Bogom, onda on ima snage govoriti Božju vijest spasenja. I prije nego što je Noa otišao propovijedati vijest koju mu je Bog dao, on je od njega tražio da učini savez sa njime. Samo oni koji su spašeni mogu spašavati. Samo oni koji su doživjeli zajedništvo s Bogom i koji imaju sigurnost spasenja, mogu to spasenje ponuditi drugima. Evo, dragi moji prijatelji, neka Bog dirne naša srca. Odgovorimo kao Noa. Recimo Bogu, Bože dragi, želimo učiniti taj savez sa tobom. Pouči nas što trebamo učiniti, što trebamo napraviti. To je najvažniji korak u vašem životu. I evo mi ćemo se moliti Bogu za to. Dragi naš Bože, hvala ti što si uvijek sa nama. Hvala ti što vodiš naše živote, daješ nam zdravlje, čuvaš nas svojim anđelima i onda kad nismo dobri i onda kada nemamo vremena za tebe. Ali molimo te, probudi nas iz sna grijeha. Pomozi nam da možemo svoj život predati tebi i učiniti zavjet sa tobom. Djeluj na nas tvojim svetim duhom i vodi nas nadalje. Na svemu ti hvala u Kristovom imenu. Amen.